Lijep pozdrav poštovani gledatelji, vrijeme je za kroniku Virovitičko-podravske županije. Tjedni pregled događaja s vašeg područja. Ostanite s nama. Voćin je danima bio pun službi koje su u srijedu pokrenule službenu istragu oko pada MiG-21. Podsjetimo, u utorak oko 14 sati na nenaseljenom području blizu Voćina pao je vojni zrakoplov s dva pilota. Na teren su odmah izašle sve raspoložive službe, a u roku od 2 sata piloti su pronađeni živi i prebačeni su u KBC Sveti Duh u Zagrebu. Za sada još nisu poznati uzroci pada aviona, a u srijedu navečer je održana i konferencija za medije ministra obrane, načelnika glavnog stožera i zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Voćin je sinoć bio pun stručnih službi koje su izašle na mjesto pada vojnog aviona MiG-21. Pad se dogodio u popodnevnim satima, pa je potraga započela prije nego je pala noć. U pomoć su odmah priskočili i lokalni stanovnici, a 63-godišnji umirovljeni hrvatski branitelj Mika Matić je pronašao jednog od dvojice pilota. Nema puta, nema ništa, samo ako ne znaš da se rantišeš po... U kakvom je stanju bio pilot kad ste ga pronašli? Pilot... Što, je li mogao govoriti? Pilot je bio lošem, ovako je ležao, ja sam vidio da je u lošem stanju, ali je bio pri svijesti. Pri svijesti je bio. Stao sam u položaj kao da sam ja i krenuo sam. I tako. Dva, tri put sam gubio zrak dok sam izašao do gore, jesam u godine, ali sam izdržao. Vojni piloti su u 13 sati i 44 minute poslali poziv u nuždi, a nakon par minuta izvršili su katapultiranje i tako se spasili. Može se procijeniti njegova putanja. U 13.48 posada je javila da će izvršiti katapultiranje, odnosno izbacivanje iz aviona, zbog određenih problema sa radom motora. Ubrzo nakon toga, unutar pola sata, poletio je prvi helikopter sa Lučkog, sa timom pripadnika zapovjedništva specijalnih snaga, nakon toga je drugi helikopter i u 15.28 su posade helikoptera uočile oba padobrana, što nam je potvrdilo da su oba pilota sigurno napustila avion prije njegovog udara u zemlju. Centar 112 dojavu je dobio u 14 sati i 18 minuta, a na teren su izašle sve raspoložive službe. U potragu su odmah krenuli pripadnici policije, vatrogasaca i HGSS-a, koji su koordiniranom akcijom krenuli tražiti pilote, ali i ostatke aviona. U roku od 2 sata potraga je zaključena. Osnovni cilj prema detaljima dojave nam je bilo privesti kraju vatrogasnu intervenciju dok je još dan, s obzirom da je teren bio prilično nepristupačan, ali lokalni vatrogasci jako dobro poznaju svoj teren i dakle to nam je uvelike pomoglo i olakšalo i pri pronalasku trupla zrakoplova i pri pronalasku pilota. Avion je bio u gorućem plamenu, vatrogasci su izašli iz 4 vozila na teren, dakle razvukli smo pruge, bio je na nepristupačnom terenu i to nam je davalo malo poteškoća, no međutim požar je vrlo brzo ugašen i dakle ostavili smo gore zbog sigurnosti radi 3 vatrogasca i jedno vozilo kako se slučajno požar još u toku noći ne bi proširio. Paralelno sa dizanjem ljudi i slanjem ljudi na teren naš zapovjedni centar koji nije zapravo ovdje, dakle radi prikupljanje informacija i kroz sustav dakle kartografije, odnosno zajedno sa RCZ-om i sa ostalim službama definira dakle i znači putanju leta zrakoplova, moguću putanju dakle pada, imamo zadnju lokaciju, na taj način se služava to područje, tako da kolege koji prvi stignu na teren zapravo vrlo brzo dolaze u nekakvu užu lokaciju i pretražuju teren. To je jedan sustav koji je moderniziran i to nam daje dakle ogromnu prednost. Znači kombinacija tehnologije, znanosti i naravno požrtvovanosti na terenu. Potraga je završila sretno jer su piloti pronađeni živi dok je jedan bio ozlijeđen. Prema informacijama iz Ministarstva obrane, jedan pilot je već jutro spušten kući, a drugi je uspješno operiran. Želim izraziti žaljenje članovima obitelji koji su danas pretrpjeli strah, stres, ali na svu sreću piloti su pronađeni obojica živi. Jutros je započela i službena istraga koja bi trebala utvrditi razlog pada aviona. Na terenu u Voćinu danas je i Državno odvjetništvo, Povjerenstvo za istraživanje zrakoplovnih nesreća, policijski službenici, ali i ostale nadležne službe.
Za sada se sumnja na otkaz rada motora, koji je na remontu bio u razdoblju između 2013. i 2014. godine. Ovo je još jedan od trenutaka koje nam potvrđuju da i dalje trebamo ulagati u Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Prije svega govorim o daljem ulaganju u avione četvrte plus generacije i ulaganje u ljudi, u ljude, u pilote, u tehničare. U centru Voćina postavljen je i šator kao operativni centar službi koje provode istragu, a područje oko mjesta pada aviona, od kojega je u konačnici ostao samo rep, je ograđeno. Prva reakcija, ljudi su uznemireni, ali međutim, s obzirom da su vrlo brzo saznalo da je van naseljenog mjesta pao avion, dakle građani su bili mirni i institucije su dalje radile svoj posao. Koliko će trajati istraga za sada nije poznato, no ono što je u konačnici najvažnije je da su piloti živi. U četvrtak je završena akcija prikupljanja dijelova vojnog zrakoplova, a dijelovi su tijekom dana prevezeni u Zagreb, gdje će se nastaviti istraga o uzrocima pada. Tijekom prošla dva dana pronašli smo sve dijelove zrakoplova. Oni su danas prikupljeni, evo, i pri kraju smo utovara. Ostalo je nešto sitnih dijelova koje ćemo tijekom dana potovariti ovaj kamion što vidite ovdje ispred nas i krenuti na mjesto smještaja tih dijelova u Zagreb. Ukupno sa svim ovim sastavnicama domovinske sigurnosti, stvarno koji su odlično uradili svoj posao, ovim putem se zahvaljujem, bilo je negdje 197 ljudi cirka tu negdje, od 190 do 200 sigurno. Sa vojnicima, sa Hrvatskom vojskom. Za traganje, spašavanje, znači i pilota i daljnim radnjama oko prikupljanja dijelova aviona. A samo traganje, spašavanje, znači to je služba koju mi imamo u stalnoj pripravnosti. Oni su bili u 15 minuta spremni i poletili su na ovo područje, locirali drugog pilota i medicinski ga zbrinuli. Borba protiv korupcije i pomoć razvitku Slavonije kroz subvenciju u turizmu. O tim su temama javnost proteklog vikenda u Virovitici upoznali članovi Mosta. Na druženju s građanima ispred Virovitičke tržnice naglasili su kako će i u budućnosti, kao i do sada, biti pokretačka snaga protiv korupcije, te još jednom upozorili na nestanak više od 17 milijuna kuna iz Virovitičke gradske blagajne. Hrvatska godišnje prema procjenama Europskog parlamenta zbog korupcije gubi 60 milijuna kuna. Upozoravaju članovi Mosta na tu činjenicu i još jednom podsjećaju kako je iz Virovitičkog gradskog proračuna prije više od dvije godine nestalo 17 milijuna kuna, za što još uvijek nitko nije odgovarao. Imamo daljni razvoj te situacije gdje grad tuži Zabu zbog te činjenice i nepravomoćno gubi spor. Spor koji će koštati dodatno građane Virovitice je 500.000 kuna, plus koji su sudski vještaci su angažirani, znači plus odvjetničkog društva, znači to je sve skupa, još 1 milijun kuna će koštati građane Virovitice. Drugi sudski vještaci koji su radili procjene, indirektno 31 milijun kuna je grad oštećen, a direktno možda i 55 milijuna kuna. A sve to, napominju, utječe na životni standard Virovitičana. Ako maknemo na stranu korupciju i kažemo da je ovdje bilo sve čisto, da se radi o čistoj nesposobnosti gradske uprave, građani Virovitice moraju znati da je njihova kvaliteta života u pitanju. Da bi vrtići bili u puno boljem stanju, da bi život umirovljenika bio puno bolji, da bi socijalna skrb, zdravstvena skrb bila puno bolja, da imaju jednu gradsku upravu koja se odgovorno odnosi prema gradskim financijama i koja je sposobna. Novac se, kažu, mogao bolje preusmjeriti na božićnice, dječji doplatak i drugo. Žalosno je, ističu, da grad umirovljenicima s najmanjim primanjima za božićne blagdane daruje samo 200 kuna. To je, mislim, mizerno, čisto demagoški. A na sve druge strane uzimaju, evo, počevši od komunalne naknade koji su već drugi put u ovoj godini povisili. Evo. Na druženju s građanima članovi Mosta istaknuli su da će i dalje upozoravati na netransparentnost gradske vlasti i nuditi konkretna rješenja. A upravo je zbog toga stigla kritika jedne prolaznice koja se svojim komentarima priključila konferenciji za novinare.
Ali ako vi tvrdite... Pa gospođo, ja vam ne mogu dokazati kad ne date priliku. Evo, kako ću vam dokazati? Promijenite mentalni sklop, bit će bolje. Trebalo bi slavonskim županijama biti bolje uz Mostovu strategiju razvoja turizma. Tako barem tvrde, predstavljajući ideju o 1,5 milijuna eura godišnjih subvencija koje bi, kako predlažu, Ministarstvo turizma trebalo usmjeriti na avionske letove prema Slavoniji i promidžbu slavonskih turističkih destinacija. To bi se reflektiralo na našim područjima kroz tipa hoteljerstvo, kroz gastronomsku ponudu, rentakarovi i tako dalje. Znači, mi smo uvjereni da bi kroz te mjere na nivou 5 županija sigurno doveli do bar 500 novih zaposlenja. Ostaje još da ta, kako ističu Mostovci, konstruktivna i proaktivna inicijativa padne na plodno tlo. I ove su godine povodom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom djelatnici Policijske uprave Virovitičko-podravske i članovi udruge Osoba s invaliditetom Virovitica proveli preventivnu akciju kojom su ukazali na važnost neparkiranja na mjesta namijenjena osobama s invaliditetom. Takvih je prekršaja ove godine 20% manje nego lani, čemu je doprinijela veća angažiranost policijskih službenika, ali i aplikacija MUP-a preko sustava e-građani u kojoj sami građani dojavljuju prometne prekršaje. Svake godine članovi udruge osoba s invaliditetom Virovitica i djelatnici Policijske uprave Virovitičko-podravske županije na Međunarodni dan osoba s invaliditetom provode preventivnu akciju kojom nastoje ukazati važnost neparkiranja na njima namijenjena parkirna mjesta. I ove godine isti cilj. Obići parkiralište na području grada Virovitice da vidimo da li ima nepropisno parkiranih vozila koja su na mjestima koje su namijenjene za osobe sa invaliditetom. Za informaciju, na području postaje Virovitica ove godine sankcionirano je 140 takvih prekršaja. To je 20% manje nego prošle godine kad je bilo 183 takva prekršaja, ali mi i dalje to sankcioniramo. Smanjenju ovakvih prekršaja doprinijela je veća angažiranost policijskih službenika, ali i aplikacija MUP-a preko sustava e-građani gdje upravo sami građani dojavljuju prometne prekršaje. Kazna za nepropisno parkiranje na prostoru namijenjenom osobama s invaliditetom je 700 kuna. Najviše takvih prekršaja ispred trgovačkih centara, ali isto i tako u onim danima kad su neke događanja u centru grada, onda je i tu oko tržnice i oko ovih dijelova gdje ima par mjesta, a ispred trgovačkih centara većinom ima i desetak mjesta i više. Neki, a dok po gradu ima po jedno, dva mjesta, pa na drugoj lokaciji opet tako da je tu više tih prekršaja po gradu. Ljudi obično plate kaznu, pa onda drugi put razmišljaju, to je tako. Mi često svake godine skoro organiziramo tu povodom dana osoba s invaliditetom, obilazimo zajedno sa njima mjesta, pa onda upozoravamo vozače. Osvrnuo se gospodin Damir i na trenutnu situaciju na virovitičkim parkiralištima. U Virovitici nije toliko veliki problem kao inače, jer mi stvarno u gradu imamo dosta parkirnih mjesta i uglavnom na svakom parkirnom mjestu bude bar jedno žuto označeno mjesto. Više je to općenito na drugim mjestima gdje je malo parkirnih mjesta, različito kad dođemo na more, negdje tamo nema teorije da se negdje naparkiraš. Mi u Virovitici možemo se parkirati i na plava mjesta. Dobimo posebnu markicu koja je po povoljnoj cijeni, tako da mi u gradu možemo i na plavo mjesto se parkirati. Iako je sudeći prema smanjenju ovakvih prekršaja građanima probuđena svijest, i dalje ima onih koji staju na žuto označena parkirna mjesta pod izlikom kako će to biti kratko, a ovim je ljudima ponekad i to čitava vječnost. Od početka jeseni 2007. do kraja 2020. godine u Hrvatskoj je dragovoljno predano 345.000 komada zabranjenog oružja i više od 5,5 milijuna komada raznog streljiva. Pomogla je u tome i akcija policije, hrvatskih dragovoljaca i članova HVIDRA-e Manje oružja, manje tragedija, kojom nastoji privući sve hrvatske branitelje i civile da anonimno predaju oružje koje još uvijek imaju u svome vlasništvu i to bez ikakvih sankcija. Akcija je ponovo predstavljena na konferenciji za medije u Virovitici s naglaskom kako se pretpostavlja da je diljem Hrvatske još uvijek oko 400.000 komada nelegalnog oružja i streljiva.
Manje oružja, manje tragedija. Preventivna je kampanja u svrhu sprječavanja zlouporabe oružja, eksplozivnih tvari i drugih ubojitih sredstava, te senzibiliziranja javnosti i poticanja građana na dragovoljnu predaju ilegalnog oružja. I ono što je najvažnije, bez sankcija. Glavna je to poruka s današnje konferencije za novinare i početka akcije u Virovitičko-podravskoj županiji. S današnjim danom počeli smo i već mogu evo se pohvaliti da smo od građana dobili već 10 bombi, dakle koje su kod naših policijskih službenika sklonjene i koje su na sigurnom. I evo, čovjek koji je predao ta eksplozivna sredstva, nikakva sankcija ga neće ići od naše strane. Akcija traje zbogom oružje cijelu godinu i ljudi mogu predati uvijek. Prošle godine rezultat te akcije je bio jako dobar. Građani su predali jako puno oružja, minsko-eksplozivnih sredstava. Nadamo da će ove godine biti isto kao i prošle, ako ne i bolje. Ja bih zamolio hrvatske branitelje da predaju oružje. Ja znam da je njima to suvenir, da im je to oružje drago, da je to uspomena iz Domovinskog rata. To oružje je već sad toliko staro da je opasnije za onoga ko rukuje s njim nego prema kom se rukuje. Od 1. rujna 2007. do kraja 2020. u Hrvatskoj su građani dragovoljno predali 345.000 komada zabranjenog oružja i preko 5,5 milijuna komada raznog streljiva. Takvo oružje policiji se može predati bilo kada i to na način da ih se pozove da dođu po njega. Dodatne informacije građani mogu pronaći na štandovima u Virovitici, Pitomači, Slatini i Orahovici od danas do subote od 10 do 12 sati. Ako neko želi tu uspomenu zadržati, znači postoji način da se oružje onesposobi, izvadi se udarna igla, zalije se cijev, provuši se cijev. Znači niz mogućnosti da bi branitelj zadržao oružje, postoji mogućnost. Ali na način kako će to savjetovati policijska uprava. I prazna puška puca. Svako oružje koje se sada nalazi u kući, koje neko misli da ga je dobro sakrio, sutra može biti otkriveno i često puta ovim dosadašnjim, ja bih rekao, saznanjima, odnosno i djelima koje su se desile, često puta je bilo nesreća upravo s te razine što su ljudi neodgovorno baratali sa svojim nelegalnim oružjem. S druge strane, sada svi koji imaju višak oružja mogu ga legalno vratiti bez ikakvih sankcija. Ako ga policija nađe u nekakvom pretresu ili napravi nekako kazneno djelo ili prekršajno, često puta to završava sa velikim sankcijama. Podržavaju akciju i dragovoljci Domovinskog rata koji su 20 godina radili u sklopu projekta Oprez oružje i mine, educirajući osnovnoškolce o izgledu i načinu djelovanja vatrenog oružja i eksplozivnih naprava. Ilegalno oružje može se predati i hrvatskim braniteljima. Isto smo ciljali na taj način da možda ljudi imaju neki strah pozvati policijske službenike, pa bi im možda bilo lakše minsko-eksplozivna sredstva, oružje i razno razna sredstva predati nama kao pojedincima jer nas poznaju. Tako da mi ćemo, ako se pozivam sve isto da to naprave, da to vrate, a mi ćemo u suradnji sa policijom i pirotehničarima ćemo to adekvatno zbrinuti. Ja bih iskoristio priliku i pozvao sve građane koji imaju nelegalno oružje da se slobodno obrate policijskoj upravi, da se obrate tu dečkima koji su s njima bili zajedno u ratu svim braniteljskim udrugama, da se to oružje preda bez ikakvih sankcija, jer da imamo sigurnost i nas samih građana, a i naše djece na prostoru i grada Virovitica i cijele Virovitičko-podravske županije. Jer ilegalnog oružja koje se još uvijek nalazi po tavanima u podrumima ili je neodgovorno odbačeno u prirodu, ima još puno. Na području Republike Hrvatske mislim da se radi o cifri nekoj oko 400.000 nelegalnog oružja, znači oružja koje je zapljeno bivše NOA, ljudi koji su sami kupili, znači oko te brojke se trenutno barata, oko 400.000 komada nelegalnog procjena je oružja. Protiv građana koji takvo oružje, streljivo ili druga ubojita sredstva predaju policiji, neće se pokretati prekršajni niti kazneni postupak.
Tri godine iznimno uspješnog rada na koji je kao kruna nedavno stigla nagrada Foruma slavenskih kultura za najbolji slavenski muzej. Sve je to Gradski muzej Virovitica proslavio koncertom Borne Šercera i njegove džezijana kroatike udruženih s moćnim glasovima Ladarica. Predstavili su neke od hrvatskih bajki, mitova i legendi spajajući tradicijsku etnoglazbu s džezom. Džeza i tradicijske etnoglazbe. Virovitička publika uživala je u suradnji Borne Šercera i njegove džezijane kroatike s ladaricama, koji svojim glazbenim izričajem pričaju mitove o vilama, vješticama, divovima i ostalim mitskim bićima. To je jedno moje viđenje, sve su moje stvari, ali je više kao reminiscencija na neke zanimljive priče i mitove iz Hrvatske zapravo. Koji ja to tako zapravo vidim i kažem, cure tu pjevaju sa tim tradicijskim načinom pjevanja, bend i muzičari iz Lada tu malo razigravaju zapravo cijelu tu muzičku situaciju. Suradnja je to koja je dovela do izdavanja albuma s 10 pjesama za koje tekstove i aranžmane potpisuje Šercar, ali puninu sadržaja i svu njegovu ekspresivnost duguje upravo suradnji s džez glazbenicima i vokalnim izvedbama ženskog dijela, ali i glazbenika ansambla Lado. Oni i ovom suradnjom ispunjavaju svoju temeljnu ulogu, a to je očuvanje i scenska interpretacija bogate hrvatske plesne i glazbene tradicije. To za Lado i nije, reći ću, nekakva velika novost, ali je novost toliko što je ovdje riječ o skladbama, dakle, Borne Šercera koje tematiziraju različite hrvatske bajke, legende i priče. Spoj džeza i tradicije publika, kažu, izvrsno prihvaća, pa se i za ovaj virovitički koncert tražila ulaznica više. Iznimno dobro prihvaćen zapravo program od strane publike i zaista posjetitelji koji su slušali ono kako se kaže od 7 do 77 zaista uvijek jedne ovako lijepe reakcije. Često ljudi kada se kaže Lado onda očekuju možda ovaj klasični standardni program, ali se naravno onda ugodno iznenade zapravo kada čuju i Lado u jednom drugačijem izdanju, što zapravo samo pokazuje kolike su velike izvođačke mogućnosti ansambla Lado. Koncert je svojim sugrađanima darovao Gradski muzej Virovitica. Slave njime treći rođendan i treću godišnjicu otvorenja novog stalnog postava, ali i niz uspjeha koje postižu ne samo na hrvatskoj muzejskoj sceni, već i u evropskim okvirima. 2020. smo dobili nagradu Hrvatskog muzejskog društva za najbolji muzej, 2021. smo dobili nominaciju Evropskog muzejskog foruma za najbolji evropski muzej, 2022. u proljeće smo dobili posebno priznanje Evropskog muzejskog foruma za doprinos muzejskoj struci i 2022. sada prije dva tjedna, ako se ne varam, smo dobili nagradu za najbolji slavenski muzej Foruma slavenskih kultura. Sve te nagrade stigle su i zbog bogate muzejske ponude koju ovaj zavičajni muzej gotovo svakodnevno upotpunjuje raznim događajima. Cilj i zadaća su im ističu lokalnu zajednicu upoznati sa svim mogućim tradicijskim vrijednostima i to kroz sve umjetničke oblike. Moramo zaokružiti cijelu priču i stvarno svakom od naših sugrađana, svim dobnim skupinama ponuditi nekakav sadržaj, a koncerti su dodana vrijednost. Mislim da to treba raditi. Pa je tako tradicijska glazba u modernom, u ovom slučaju džez izričaju, itekako dobro došla u virovitičku muzejsku priču. Zaštitnik je pomoraca, ali i djece i obitelji. Mnoge je iznenadio darovima u očišćenim čizmicama, a darove je pripremio i za brojne mališane koji su ga dočekali u Turanovcu. Turanovački mališani pjesmom i plesom dočekali su Svetog Nikolu, a on je i ovoga puta sa sobom poveo Krampusa. Doček Svetog Nikole u Turanovcu održava se posljednjih 25 godina otkad je osnovano kulturno-umjetničko društvo, a ovoga puta pomogli su im i učitelji osnovne škole Ivana Gorana Kovačića iz Gornjeg Bazija, koji su s učenicima područne škole Turanovac pripremili prigodni program. Tko je dobio dar, a tko Krampusovu šibu, provjerila je i naša ekipa.
Turonovački mališani pjesmom su dozvali Svetog Nikolu. Ovdje se događa doček Svetog Nikole i njegovog prijatelja Krampusa, koji organizira kut Turanovac za svu dobru djecu našeg sela i svih ostalih čiji su roditelji donirali, jer smo mi uz pomoć roditeljskih donacija ostvarili ovaj projekt. I Sveti Nikola je došao, ali ovoga puta u društvu Krampusa, koji inače i nije najpoželjnije društvo. Reci mi, jel se bojiš Krampusa? Malo da, malo ne. Jeste se uplašili? Pa malo. Pa neki jesu ja, ali ja nisam. Doček Svetog Nikole tradicionalan je događaj u Turanovcu već 25 godina. Točnije od kad je osnovan kut Seljačka sloga. Ove godine prigodni program organiziran je u suradnji s učiteljima osnovne škole Ivana Gorana Kovačića iz Gornjeg Bazija. Oni su željeli da se ove godine djeca uključe u lokalnu zajednicu, što je nama jako drago. Ja sam inače to radila u svim školama, pa su oni čuli od drugih učitelja i tako da sam ja ove školske godine odlučila na njihov poziv zajedno s kolegom Ivanom sudjelovati. Evo, prvi put smo ovdje za Svetog Nikolu i djeca su jako sretna bila na probama i u pripremama. Ovo mi je prvi put da sam došla tu i da sam ovdje primila poklon. Reci, možemo te očekivati na godinu da ćeš doći? Pa, hoću da. Inicijativu KUDA, koji ima 30 članova od kojih su svi uključeni u organizaciju, i ovogodišnji priredbom obogaćeni program pohvaljuju i roditelji. Mislim da to treba svako mjesto imati za djecu, ovoga to je stvarno za svaku pohvalu, evo, organizatorima svaka čast. Mi smo ovdje prvi puta, naravno da ćemo doći. Bilo nam je jako lijepo i doći ćemo opet. Kakva su bila djeca danas? Dobra kao i uvijek. Najbolja čak. Je li bilo potrebe za Krampusom? A bio je dobar Krampus ove godine koji djeca, tako da nije bilo potrebe da bude veći, znači ima i veći Krampusa nego što je ovaj. Ovo je malo izdanje, ovo je S izdanje, a ima XXL izdanje. A za mališane imaju i poruku. Mora biti dobri, mora slušati mamu i tatu i voliti mamu i tatu i ne psovati, ići u crkvu i to je to. Kakvu poruku ima Krampus za djecu? Vjerojatno kontra od mene. Iako nitko ne sumnja kako će sva ova djeca poslušati upravo poruku Svetog Nikole i do godine opet primiti slatke darove. U nastavku pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sljedeći tjedan. Tjedan iza nas obilježilo je nestabilno i promjenjivo vrijeme uz mjestimice i obilnije oborine u dane vikenda kada je osim viših predjela snijeg padao i u nižim područjima. U tjednu pred nama očekujemo daljnji pad temperature zraka. Pred nama su minusi, ponegdje i cjelodnevni. Rasponi minimalnih vrijednosti u tjednu pred nama očekujemo između minus 7 i 0, dok će se najviše dnevne vrijednosti kretati uglavnom u rasponima između 0 i 3, u drugom dijelu tjedna ponegdje koji stupanj toplije. Što se tiče oborina, oborina će biti veći dio ovoga tjedna u nizinama u obliku susnježice i snijega, dok se u višim predjelima očekuje snijeg uz nastavak podebljavanja snježnog pokrivača. Vjetar u tjednu pred nama pretežito sjevernih i sjeveroistočnih smjerova, u kombinaciji sa niskim temperaturama zraka očekujemo u jutarnjim ali večernjim satima mjestimičnu i poledicu. U tjednu pred nama tako očekujemo prvi ovosezonski ugriz zime, pripremite topliju odjeću i obuću, a zbog niskih jutarnjih ali većih temperatura zraka pripazite pri prometovanju zbog mogućnosti poledice. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja i ove kronike Virovitičko-podravske županije. Do sljedećeg tjedna želim vam lijep pozdrav!